da u proteklih 6-7 godina koliko je HDZ na vlasti, Andrej Plenković nije potaracao sve nezavisne antikorupcijske institucije, tada Mario Banožić već odavno ne bi bio ministar, pa bi se tada njegovi zahtjevi za dodjelom subvencioniranih kredita doista mogli razmatrati onako kako se razmatraju i zahtjevi svih ostalih građana. Nažalost, mi smo daleko od takve situacije. Krenut ću od Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, koje je uvijek imalo stav da dužnosnici mogu ostvarivati nekakve privilegije i beneficije kao što to mogu i svi drugi građani, ali pod uvjetom da građanima daju prednost, odnosno da sa svojim zahtjevom, sa svojom privilegijom nikoga od građana ne isključe. Nisam sigurna da je taj kriterij ispoštovan i u ovom slučaju koji je sada u nadležnosti APN-a. No povjerenstvo je zapravo značajno oslabljena institucija pa više ne može promovirati one standarde dobrog upravljanja i etičnosti koje smo nekada imali. A vratila bi se i na samog Marija Banožića za kojeg tvrdim da odavno više nije trebao i ne bi trebao biti ministar. Podsjetit ću samo na onu aferu kada je sam sebi kao ministar državne imovine dodijelio stan na kojeg nije imao pravo. To je jedna teška zloupotreba položaja i ovlasti za koje je odavno trebao biti sankcioniran ne samo kroz postupak pred povjerenstvom, nego je tu i nadležno tijelo kaznenog progona, odnosno državno odvjetništvo trebalo odraditi svoje. Ali priča ide korak dalje. Nedavno smo imali situaciju u kojoj je Hrvatski sabor raspravio dva izvješća o obrani za 2020. i 2021. koja su Hrvatskom saboru upućena u proceduru bez da je prethodno zatraženo mišljenje predsjednika države. Dakle, tu je vlada kršila zakon, a Hrvatski sabor putem HDZ-ove vladajuće većine je na to i pristao. Dakle, Hrvatski sabor kao parlament je razmatrao izvješća bez da su ispunjeni zakoni, iako je Hrvatski sabor taj koji zakone donosi. I sve to skupa je prošlo bez ikakvih posljedica. Naime, čini se da u ovoj državi ne postoji gotovo nikakav pravni lijek kojim bi se mogle sankcionirati ovakve situacije i to samo dodatno potvrđuje koliko smo pod vlašću HDZ-a oslabili kao pravna i kao institucionalno sređena država. Toga naprosto više nema. Mi sada imamo predatore na vlasti koji provode što ih je volja, otimačinom i silom, a institucije koje su nekada služile kao prevencija korupcije i kao represija već počinjenih koruptivnih kaznenih djela, čini se da zapravo postoje samo kao alibi za pokriće svih ovih nezakonitih djelovanja, pa tako i samog ministra Banožića.